Završile ste školu, gradile karijeru, postigle ono što se očekivalo, radile sve kako treba. I opet nešto fali. Nešto izunutra tiho šapuće da to nije to, da mora postojati još. Ne više rada za druge, ne više stiskanja pauze za ručak, ne više života samo za vikende. Znam osjećaj, bila sam tamo prije 10 godina. Ovdje niste da se uvjeravate, već da se prisjetite tko ste zapravo. Ja radim s onima koji ne traže prečac, radim sa ženama koje žele smisleniji život, više slobode, više prostora za sebe, više hrabrosti da biraju drugačije. Da u to malo vremena što imaju krenu graditi svoj profitabilan online posao koji će raditi za njih i kad ne rade, a prateći gotove korake sistema kojeg dobiju. Vjerujem u autentičnost, iskrenost, etičnost, u mentorstvo koje osnažuje, u podršku koja ne popušta kad je teško. I vjerujem u vas, čak i kad vi još ne vjerujete u sebe, korak po korak, dok ne osjetite da ste se napokon vratile sebi.